Kratko htio još otvoriti jednu temu, a riječ je o najavi natječaja za advent. Naime, za razliku ove godine hoćemo što ranije otvoriti natječaj za organizatore manifestacija i za korištenje ovih kućica na adventu, jer želimo da što prije se pojedine firme zainteresirane jave, da imamo što više vremena ako ćemo trebati korigirati natječaj za ponavljanje natječaja i da što ranije se zapravo svi znaju organizirati i planirati ukoliko su dobili na natječaju, da znaju onda tako rasporediti svoje resurse kako bi sljedeći advent bio još bolji. Pa evo, trenutno se što se tiče biciklističke infrastrukture završava prva faza Greenwaya, riječ je o projektu koji je najavljivan prije 10 godina, isto kao i mnogi od ovih projekata, ali se nikad nisu realizirali. Tu smo isto tako trebali iščistiti neku dokumentaciju da bi konačno s time krenuli, riječ je o biciklističkoj magistrali u samu obalu Save. Znači na južnoj obali, ali isto tako i na sjevernoj obali kad govorimo o centru grada, bit će samo na jednoj obali izvan centra grada. To je biciklistička staza i bit će isto tako staza za šetanje i za trčanje. Zatim, puno je manjih, ajmo reći, zahvata biciklističke infrastrukture u nekim ulicama koje se proširuju, koje se grade nove. Međutim, od ovih većih avenija, svako bi spomenuo biciklističku magistralu u zapad, trenutno imate radove na zelenom valu, odnosno na prilazu Baruna Filipovića, upravo na toj zapadnoj magistrali i uskoro će krenuti javna nabava za početak istočne magistrale biciklističke koja je u punom profilu čak 20 km duga koje ćemo prijaviti isto tako na EU fondove. Gradonačelnik je bio sumirao vrtiće koji su sad u izgradnji i koje još namjeravamo započeti izgradnju ovaj mjesec. Nastavit ćemo i započinjat ćemo izgradnje novih vrtića gotovo svaki mjesec.